Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u Dizof Inspiraciju. Danas ću vam pokazati jedan veoma lijep šareni šal koji sam iseklala u jednoj jednostavnoj mustri pomoću visokih stubića i vazdušnih petlji. Efekat je zaista jako lijep, šal je veoma mekan i ovo sam veoma lako i brzo odradila, a sad ću vam pokazati kako sve to funkcioniše i koju sam iglu i vunu za to koristila. Tako, dragi moji, ovo je Lion Brands vuna, to je landscape vuna u prelepoj kombinaciji boja. Ovdje možete prelepe dugine boje da vidite. Ovdje imam roze, narandžastu, ljubičastu, plavu i zelenu boju. To prelepo izgleda i lepo sija. Broj boje 201. I ova vuna je namijenjena zigli sa brojem 6 i 6,5. Sadrži 100% akrila. I možemo sada počnemo. Izvajat ću nit iz sredine klupka prvo. Tako, ovdje početnu nit i prvo ću napraviti 6 vazdušnih petlji s iglom broj 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zatim pravimo navijutak i ulazimo u četvrtu petlju unazad. I tu ćemo napraviti jedan visoki stubić. Ponovo preklopimo, ubodemo u narednu petlju i tu pravimo također jedan visoki stubić. I sve to još jednom. Ovdje sam dakle napravila 3 visoke stubića i ovdje napred leži mali lanac sa vazdušnim petljama. Nastavljamo dalje, opet sa 6 vazdušnih petlji. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okrenemo i opet ću isto napraviti. Ulazim u četvrtu petlju unazad, to je ova petlja ovdje. Pravimo navijutak, ubodemo i pravimo jedan visoki stubić. Zatim naredni visoki stubić. I treći visoki stubić. Tako. Ovdje opet imam 3 visoke stubića i jedan lanac sa vazdušnim petljama i to ću sada pomoću jedne mrtve petlje da spojim. Ovdje kod malog lančića s početka, kod prvog paketića. I već imam 2 paketića i njih sam već spojila. I ponovo ću napraviti vazdušne petlje, ali ovoga puta samo 3. I onda ću ovdje oko ovog lančića sa vazdušnim petljama napraviti ponovo 3 visoke stubića. Dakle, ovi brojevi 3 i 6 se stalno ponavljaju ovdje. 2 i 3. Ovdje sam završila ova 2 paketića. Svaki paketić se sastoji od po 3 visoka stubića i malog lančića sa vazdušnim petljama na početku. Nastavljamo opet dalje sa 6 vazdušnih petlji. 3, 4, 5 i 6. Okrenemo sve. I sad ću početi isto kao u drugom redu, gdje sam imala 2 paketića. Prvo pravimo navijutak, zatim ovdje ubodemo i pravimo jedan visoki stubić, ovdje ubodemo i pravimo drugi visoki stubić i treći visoki stubić. I ovdje ponovo jedna mrtva petlja da bi to spojili sa ovim lančićem. Ponovo 3 vazdušne petlje, 1, 2, 3. Vuna se je ovdje malo umrsila i ovdje oko lančića sa vazdušnim petljama ćemo ponovo napraviti 3 visoke stubića. 1, 2 i 3. Ovdje opet leži lančić sa vazdušnim petljama. I tu ću to opet spojiti. Ponovo pravimo 3 vazdušne petlje za visinu i 3 visoke stubiće onda. Tako, završila sam i treći red.
Kao što vidite, ovdje sam imala jedan paketić, ovdje dva, a u trećem redu tri paketića. I tako ću to i u četvrtom redu odraditi. Dakle, ponovo ćemo početi sa 6 vazdušnih petlji. Svaki red počinjemo sa 6 vazdušnih petlji. Okrećemo, ulazimo u četvrtu petlju unazad i pravimo 1, 2, 3 visoke stubića. Ovdje ide jedna mrtva petlja. 1, 2, 3 vazdušne petlje. Ovdje opet ulazimo ispod lančića sa vazdušnim petljama. To je čak još lakše nego kada ulazimo u pravu petlju. Tu ide malo brže. Pravimo 3 visoke stubića. I zatim ovdje ponovo jedna mrtva petlja. Zatim 3 vazdušne petlje. I opet 3 visoke stubića. 1, 2 i 3. Jedna mrtva petlja. 3 vazdušne petlje. I ponovo 3 visoke stubića. I tako ćemo uskoro i četvrti red završiti. I tako ću onda još i peti i šesti red isekljati. Tako, stigla sam do ovdje, isekla sam 6 paketića u posljednjem redu gore, to je bio 6. red, dakle, i ovo više neću proširivati. Dakle, napravit ću jedan šal koji će sada ovdje ići na gore. U stvari ovdje će ići u stranu, ali ova dužina sa 6 paketića će ostati i zato ovdje više neću dodavati, dakle, neću više praviti po 6 vazdušnih petlji, već ću ovo samo okrenuti i ovdje bočno ću samo ulaziti i provlačiti nit direktno. Ubodemo i provučemo. I još jednom. I tako onda stižemo do lančića sa vazdušnim petljama i tu ću onda napraviti 3 vazdušne petlje. Zatim ovdje ubodemo, idemo oko lančića sa vazdušnim petljama i opet pravimo 3 visoke stubića. 1, 2, 3. Gotovo. Ovaj paketić sada pada na ovu stranu. Leži tačno iznad ovog paketića dole. Tako da ću sada ovdje dobodem ispod lančića sa vazdušnim petljama i tu pravim jednu mrtvu petlju, 3 vazdušne petlje za visinu i opet 3 visoke stubića. I ovdje bočno će sada ići u visinu. Dakle, ovdje neće šal postati duži. Ostaće kod ove dužine gdje imamo 6 paketića i ovdje bočno se stvara nova strana gdje će šal ići u visinu. Prvi visoki stubić sam već napravila, slijedi drugi. I treći. I ovdje nastavljamo dalje. 1, 2 i 3. Moram malo vune da odmotam. Dakle, 3. Ovdje opet slijedi jedna mrtva petlja. I to ću tako sve do drugog kraja nastaviti. Ova strana treba još da postane duža, tu već imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paketića i tu ćemo još dosta paketića dodavati. Dakle, ova strana će rasti, ova strana također, a na kraju ću napraviti jednu ravnu ivicu gore kada budem dostigla potrebnu dužinu za moj šal. Na ovoj strani ovdje ćemo dalje praviti po 6 vazdušnih petlji. To ćete lako znati što će ova strana skoro sve do kraja uvijek biti duža. Dakle, lako ćete moći da se orijentišete. 5 i 6, okrećemo, idemo opet unatrag. Ubodemo. I 1. Dva i tri. Zatim idemo ovdje oko lančića sa vazdušnim petljama i opet u visinu. 1, 2, 3.
I idemo opet oko lančića sa vazašnim petljama. I pravit ću uvek po tri visoka stubića oko lančića sa vazašnim petljama, a na početku uvijek ide jedna mrtva petlja prvo. Veoma jednostavno, tri već imam, jedna mrtva petlja ovdje i nastavljamo dalje. Stigla sam ponovo na užoj strani, ovdje se je ponovo promijenila boja, iz ljubičaste boje sam prešla u žutu boju, ovdje ću ponovo napraviti jednu mrtvu petlju na kraj, okrećemo i opet ulazim, ovdje bočno, samo ubodemo u petlju i provučemo nit i tako sve dok ne stignemo kod lančića sa vazašnim petljama. Zatim pravimo tri vazašne petlje za visinu i idemo opet unatrag sa visokim stubićima. Veoma je lako. I ovako izgleda moj šal za sad. Ovdje sa strane ću ostati kod ove dužine, dakle tu ću imati samo 6 paketića. Pokazat ću vam još jednom, dakle tu imam 1, 2, 3, 4, 5, 6 paketića. Ova strana će biti još duža, ova također. Ova strana ovdje je još uvijek duža, ali na kraju ću tu još iseklati jedan trugo da bih izjednačila obe strane. Tako, dragi moji, u međuvremenu je šal dostigao lepu dužinu. Kao što vidite, ovdje gore mi nedostaje samo još jedan trugo. Dobar deo vune sam već utrošila. Ostala mi je samo još roze, ljubičasta i žuta boja. Dakle, ovaj redosled boja će se još jednom ponoviti. I pokazat ću vam sada kako ću ovdje još napraviti jedan pravi ugao da bi šal bio ravan na kraju. Dakle, trenutno se nalazim na ovoj strani gdje bih sada dodavala petlje na početku da bih ovu stranu produžila, ali to od sad više neću raditi. Okrenut ćemo i sad ću samo ovdje bočno ulaziti u ove petlje onako kako to do sad sam uvijek radila na drugoj strani. Dakle, uvijek samo provlačemo nit i onda pravimo tri vazašne petlje za visinu i ovdje idemo oko lančića sa vazašnim petljama. I kao što vidite, ovaj paketić pada na dole i tu nastajem pravo ugo. Opet stižem na drugoj strani i ovaj paketić pada ovdje na dole. Tu leži lančić sa vazašnim petljama i tu ćemo ispod da ubodemo. Pravimo tri vazašne petlje, tri visoke stubića. Treći visoki stubić, jedna mrtva petlja, tri vazašne petlje i tri visoke stubića. 1, 2 i 3. Zatim ide ovdje jedna mrtva petlja, tri vazašne petlje i tri visoke stubića. 1 već imam. Drugi i treći. Ovdje spajamo i stižem već kod posljednjeg. Tri vazašne petlje i tri visoke stubiće. 1, 2 i 3. Spajamo ovdje pomoću mrtve petlje. Okrećemo i ovdje pravimo, kao i do sad, samo mrtve petlje u posljednjem paketiću, ovdje bočno. Zatim tri vazašne petlje za visinu i kao što vidite, ovdje već imamo manji broj paketića do drugog kraja. U posljednjem redu smo već imali jedan paketić manje, nismo imali 6 paketića kao svim ostalim do sad, već samo 5. A u ovom redu ćemo imati samo 4. Ovdje idemo oko lančića sa vazašnim petljama. 1, 2 i 3. Ubodemo ovdje i pravimo jednu mrtvu petlju, tri vazašne petlje i tri visoka stubića. 1 već imam, 2 i 3. Ulazimo u sljedeći paketić.
Tako, kao što vidite, četiri u ovom redu. Opet okrećemo i idemo natrag. Ovdje ide lančić sa vazdušnim petljama. I tako ću to nastaviti dok ne budem imala samo jedan paketić da bih šal zatvorila. I ovdje možete da vidite kako to izgleda iz pink prelaze u ljubičastu boju. U svakom redu imamo po jedan paketić manje, 3, 2 i 1. To ćemo spojiti pomoću jedne mrtve petlje. Ovu nit ću da izvučem i da skratim. Zatim ću ovu nit još da ušijem, ali u principu je šal već gotov. Sada ima pravogonosti oblik. Tu sam na kraju još dodala jedan trougao koji je nedostajao. Svaki red je postajao sve manji. U osnovi sam imala 6 paketića, a na kraju sam 5, 4, 3, 2 i na kraju samo jedan paketić. Ovdje možete ove prelepe boje da vidite u ovom šalu. Ovo mustra izgleda veoma zanimljivo. Nadam se da vam se dopalo ovo uputstvo i da vam bilo zabavno. Hvala vam što ste gledali Dudi Self Inspiraciju. Ukoliko želite pogledati još više snimke, molim vas, posjetite moj kanal i pretplatite se. I molim vas, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!